da je do 30. rujna ove godine gradska plinara Zagreb opskrbljivala na području grada Zagreba, Velike Gorice i Zaprešića oko 290.000 korisnika, ali još negdje više od 70.000 na područjima drugih jedinica lokalne samouprave u Hrvatskoj, od Rijeke pa do Koprivnice. Sve je to Tomašević izgubio. On nije samo izgubio grad Zagreb, i to u dva potpuno transparentna javna natječaja. Čak se usuđujem reći da mu je vlada Republike Hrvatske HERA dala dodatnu priliku. Kad je izgubio na prvom natječaju, dali su mu još jednu priliku, ali on je opet izgubio i nakon toga u svom stilu da nekako prikrije svoju štetu i tragove, on je opet u jednoj netransparentnoj i netržišnoj utakmici. Jer podsjetit ću da je Tomašević dobio ogroman prostor u javnim medijima, što nisu dobili drugi opskrbljivači plinom. Igrao na osjećaje građana grada Zagreba, koji iznimno vole i cijene svoju plinaru koja ima tradiciju od 162 godine i koji su jako zabrinuti i solidarni sa radnicima Zagrebačke plinare kojima prijete da ostane bez posla. I umjesto Tomaševića, koji nije uspio spasiti plinaru nego upropastiti, građani su pristupili spašavanju. To nema veze s Tomaševićem. To govori samo o jednoj velikoj solidarnosti i empatiji Zagrepčana u najtežim trenucima, koji su se solidarizirali i sa gradskom plinarom i sa zaposlenicima. I danas mi imamo situaciju da smo negdje sa 360.000 korisnika spali na 150. Zahvaljujući isključivo građanima, a ne Tomaševiću. A Tomašević je zaslužan jer je izgubio 210.000 korisnika, a izgubio i ovi 150 da Zagrepčani nisu toliko solidarni i požrtvovni. I to nije nikako, to je pobjeda građana Zagreba i Zagrepčana, bojim se nedostatna. Jer ako ste vi sa 350 ili 60.000 korisnika spali na 150, teško se može vidjeti neka sjajna perspektiva gradske plinare Zagreb. Pogotovo smo u strahu jer Tomašević odbija iznijeti podatke o tome gdje kupuje plin, po kojoj cijeni, koliko je zakupio plina za sljedeću sezonu. On odbija da je on pošten i transparentan, da igra otvorenih karata i da mu je u interesu budućnost plinare i ovoga grada, onda bi on nama rekao, zakupio sam tolike količine plina. Pitanje je li on zakupio količine plina za 150.000 korisnika, za 290 ili ne znam, i po kojoj cijeni. I da li je taj plin već spreman i onaj uskladišten, kao što su to napravili normalni dobavljači. Prema tome, ovo je jedan veliki poraz Tomislava Tomaševića, ali sve njegove poraze plaćaju Zagrepčani. Kao što ovdje njegovu nesposobnost i njegove poraze plaćaju Zagrepčani koji su cijelo ljeto ovdje gutali prašinu, a sad moraju gacati po blatu i po vodi.